Ok, danas želim otvoreno da pričam sa vama. Ja na ovim društvenim mrežama sam u fazonu, skakućem sa teme na temu, skakućem sa videa na videa, sa platforme na platformu. Faktički ispade kao da ja sad jurim neku tamo, ne znam, nija populaciju ili šta već, ne znam nija šta jurim, generalno. Ok, razlog zašto ne izbacujem videa na YouTube jeste taj što za vreme koje posjedujem kod sebe, da kažem onako, da li je to malo vremena, malo više vremena, uglavnom malo vremena koje posjedujem kod sebe, ja to mogu da snimim onako, znaš, ono telefonom neke scene i to izeditujem, izbacujem na TikTok ili na Shorts i to je fazon, ono traje maksimalno minut, malo više od minut i malo manje od minut. Tako mi je puno lakše da izbacim neki Shorts ili neki TikTok i faktički sa tim sam rešio problem. Jel tako? Ali da bi izbacio video kao što je ovaj video, ja ovo moram da snimim, pa moram da izeditujem, pa to mora da izgleda lepo, jer tako kažu ljudi. I onda sam shvatio jednu stvar, da to zapravo nije tačna stvar. Jer vidiš ovako, ako je neki kreator, ok, ja sam kreator, stvaram video, brate, mora video da bude top, mora ilustracija da bude top, mora crtanje da bude top, moraš ti da budeš top, moraš da budeš zanimljiv, brate, ne znam koje više stvari moraš da imaš, moraš da posjeduješ, da bi bio ti neki super kreator, da te neko gleda. Druže, ti me gledaš zbog kontenta, zbog same kreacije onoga što tebe zanima. Znači, ti kad dođeš na YouTube, kucaš kako da zamenim, kako da očistim DPF filter bez vađenja DPF-a i onda ti tražiš taj snimak, kako da zamenim PKK, kako da nacrtam nešto, kako da obojim nešto, kako da odsviram muziku, kako da pevam, kako ovo, kako ono, i ti tražiš naspram toga video snimke, jel tako? Dakle, faktički, jedan video koji bi trebao da se pravi na YouTube-u jeste video da ti što lakše objasni kako nešto da uradiš. Ako radimo tutoriale ili jednostavno ukoliko tražiš neku zanimaciju, nekoga ko će da ti, ne znam, nije da ti ulepša dan sa nekom pričom ili bilo šta drugo, onda kucaš njegovo ime i faktički gledaš da li izbacio neki poslednji video i gledaš njegov vlog. Jesam li u pravu? Ove naočare nosim iz jednog prostog razloga što izuzetno mrzim kad mi oči beže svuda po telefonu, tako da vama lakše kad mi ne vidite oči, meni lakše tako da snimam. E sad, sa druge strane, da li ću izbacivati video snimke? Da, izbacivat ću video snimke, ali nemojte da očekujete od mene da ću da sedim ko budala po 2-3 dana, da editujem video snimak, da bi to izneo, imam neke tranzicije, te imam ovo, znaš, uradim telefonom ovako, pa to dođe neka druga scena ovako, kao vamo, znaš, ono, kao, ne pada mi na pamet da to radim, iskreno vam kažem, znači ja ću da radim, da slikam i da vam pokažem ono što sam uradio, šta sam naslikao, koju ilustraciju radim, sa kojim bojama radim, da li su to markeri, da su to vodene boje. Usput, dobio sam mnogo dobre vodene boje u olovci, kupio sam obične vodene boje i kupio sam, to jest nisam kupio, dobio sam cijelo set drvenih boja Faber-Castel, sa kojima ćemo da radimo neke mnogo zanimljive ilustracije na papiru. I sve više ćemo se bavimo s ilustracijama, sakrinim bojama i sve na papiru, što više tradicije, jer generalno želim da predstavim crtanje i same ilustracije i kako bi to trebalo da izgleda. Tako da, pratit će me onaj ko želi, a iskreno da vam kažem, u posljednje vreme toliko mi YouTube kanal raste, iz razloga što izbacujem te neke shortsove o slikanju sa nekim ilustracijama, šta radim i nemam nija pojma, da mi već sustiže i TikTok i da izlazimo još malo i na 7000 pratilaca i hvala vam i svi vi koji gledate, a niste se preplatili, udarite taj subscribe i like, jer ljudi džabe je. To što piše preplati se ne znači treba da daš nekog dinara, kapiraš me? Nego lepo se preplati, s ti meni pomogaš da meni kanal poraste, da mene narod vidi, da ja budem poznat, razumeš? I samim tim malo zaradiš neke kinte, kao razumeš tu neku priču i ono kao bit će zanimljivi kontent, razumeš? Ali zapravo to uopšte ne utiče na ono šta ću ja zapravo da crtam, razumeš? Ali opet, lepo je kad te neko prati. E tako da. Sljedeću ilustraciju što radimo na papiru, radimo sa akvarelom, sa drvenim bojicama i sa olovkom. Šta radimo? Skiciramo sa olovkom, radimo akvarel i radimo drvene boje. Sa drvenim bojama izlačimo sve moguće detalje u tom akvarelu i pravimo pravu ilustraciju na papiru A4 formata. Malo ćemo tu doradimo neki šablončić, tamo vamo, nije bitno. Svakako, dalji planovi za ovaj YouTube kanal jeste da bojimo, crtamo, pišemo, pričamo i verovatno ću bacivati neke vlogove oko automobila iz jednog prostog razloga što ću uskoro, veoma uskoro idem da kupim svoj novi polovan motor auto koji ću da koristim onako malo da se igram, da ga utežem, zatežem, da trošim pare na auto. I da putujemo malo, znaš, ali to mislim ono, znaš, obilazimo Srbiju jer što da ne, imamo i u Srbiji što da obiđemo. Svakako, želim da ubacim svašta u YouTube, ali pored toga, opet, šta je suština priče? Ja nisam editor, ja nisam videomaker, ja nisam fotograf, ja nisam čovjek koji ima vremena, ali zaista ima vremena, da sjedi i da edituje video snimke. Ne mogu. Znači, kod mene ćete gledati ono kako jeste. Znači, kako sam snimio, malo ću to nešto da iseckam, malo ću ja to da ukombinujem, da to lijepo vama izgleda u par minuta što ću da pričam, kapiraš me, da pokažem situaciju, pokažem priču, hej, ovdje imam, vidiš, ovdje imam ovako, imam tu Fiberkastel novi, imam tu olovki, imam tu pribor, imam vamo boje, četkice, čekaj, stani, čekaj da se približim, stop, beži mi tamo, stop, tjera ne mogu pričam, vidiš, vidiš. Eto vidiš, ovo moja žena malo crtala nešto. Imam tu četkice, imam tu kokoš drugi, da vam pokažem moje radove, ljudi. Ovo ću da pokažem i na snimku za TikTok i za ostale stvari. Ovo su radovi koje sam radio 2013. 12. 10. na poslu. Znaš, ono, uzmeš olovku i radiš na poslu. Jer se nisam tada bavio ilustracijama i sa crtanjem, jer sam bio čovjek siromah. Radio sam kao... U ovom periodu radio sam kao portir u banci za tipa 29.000 dinara, ako ne i čak i manje. Sad, imam tu da vam pokažem šta sam radio, kojom tehnikom sam radio, po papirima, šta sam crtao, ima tu i olovke, ima uglavnom i tih, ovako da kažeš, onih markerića, pa sam radio sa tačkicama, vidi sve u tačkicama, ali to ću da vam pokažem u zasebnom snimku, vjerovatno na TikToku ili na ako izađe na TikToku, izašlo i na shortsu, generalno možda budem čak i napravio video ovako, ovog formata da vam pokažem šta imamo svojih nekih crteža koje sam sačuvao nekim situacijom ko sebe, ali definitivno ćemo se bavimo sa slikanjem i sa ilustracijama i tim stvarima, znaš, ovo je jedan od mojih najpoznatijih ilustracija koji zapravo nikad nisam planirao ni da uradim. Jer nije bila svrha promocije markera koje sam kupio za ne mogu setiti ni 2000 dinara, nego mi je bilo interesantno da napravim video i šta mogu da uradim sa nekim kineskim markerima kojih imam mali milion i koštaju izuzetno malo. I to je išlo viralno i ovo sad broji negdje oko 1.200.000 na YouTube-u i negdje oko 1.000.000 na TikToku pregleda, govorimo o pregledima. I na kontu ovoga dobio sam preko 6-7.000 pratilaca na oba dve mreže, tako da hvala vam još jednom, pretplati se na kanal, bit će još zanimljivije. Tako da svakako, radit ćemo na papirima, imam ovdje posljednje što sam, gdje sam ostavio moj crtež? Posljednje što sam slikao je ovaj tip ilustracije, ovo sam radio dečija ilustracija, jedna lepa simpatična, na A4 papiru, akvarela, onako debeo poprilično papir. Nju sam izbacio kao video, imate i na shortsu i na TikToku, ko nije zaprati Instagram, zaprati me svuda, jer vreme je da i mi matori malo postanemo poznati pored vas klinaca, kapiraš me? Jel me kapiraš? E sad, radio sam i tu ilustraciju i radit ćemo još dosta ilustracija, možda tipa za decu, bit će i za odrasle, bit će nešto u mom onom sudom fazonu surrealizma, tako da faktički gledam da unapredim sebe kao umetnika i da radim što više zanimljivih stvari. Svašta nešto želim da probam, ja generalno samo želim da slikam, želim da crtam i želim da se bavim ilustracijom. Ja sam onako ilustrator i volim da ilustrujem neke priče, neke scene i neke te stvari. Svakako, ovo je format videa koje ćete gledati, znači raw videos. Nemojte očekivati neke tranzicije, nemojte očekivati neke scene. To sad ulazi telefon u sobu, jebote, ulazi telefon, razumeš? I ono kao snima telefon, mene sa leđa, ja slikam, ja crtam, pa kao... Dolazi ispred, ako, razumiješ? Druže, kao prvo, ja treba se zanimam sa tim editom 3 dana, brate. Treba postavljam telefon na 50 ćoškova u prostoriji da bi mene to nešto snimilo. Pa je pitanje da li to ja umem da napravim i kako se to pravi, da li će to lepo izgleda. I koga uopšte boli briga da li je to neko tako uradio ili jednostavno samo reci mi, pokaži mi, daj da vidim šta si nacrtao, daj pokaži mi šta si uradio, druže. Nemoj mi gubiti vrijeme, jer danas je došlo do toga da video snimci od 6 minuta do 7 minuta maks rade svoju ulogu. Tako da i ovaj ću da završim sad ovdje na 10-11 minuta. Ne želim više da pričam uopšte. Sve što želim da pokažem ću pokazivati, pravit ću kratke video snimke da možete na brzinu dogledati u nekom lepšem formatu, ovako ovo horizontalno ili onako vertikalno na shortsu i na TikToku. Zapratite me svuda, ajde da se družimo, pričamo, zezamo, Malo ćemo da pričamo i o mehanici, volimo mehaniku, ne želim da to pravim sad neki poseban kanal oko toga, jer sve će to biti povezano i kad budem sređivao auto i kad budem krenuo da putujem malo, da obilazimo manastire i tako neke stvari, vidjet ću da to nekako slikam, da to radim pa da radimo ilustraciju toga gdje smo bili, kako ja to vidim, kako ja to doživljavam, tako da će sve biti usko povezano, a do tada budite mi dobri. Hvala vam svima što pratite mene ovakvog i onakvog i obavezno se pretplati pa se vidimo.